Dakle, potpuno je jasno što se u ovom trenutku događa. Događa se saniranje štete. Andrej baca sve druge koje treba s mosta pod autobus. Nadam se da nismo došli u situaciju kao u nekim zemljama da će neki završiti kroz prozor, to bi ipak bilo previše. Ali činjenica je da radi sve što može da spasi sebe. To je to. Hoće li oporba imati neke inicijative sa videta saborska ljetna stanka? Može li se da jeste li ovo sad sve zaboraviti ili jesu što zasjedanje? Ono što smo već najavili i na tome ćemo inzistirati, tražit ćemo sazivanje izvanredne sjednice Sabora na kojoj bi se trebalo raspravljati i o ovoj točki. Most traži da predsjednik Republike sazove izvanrednu sjednicu i kaže ovi koji se čuju s njim bi ga mogli pitati. Predsjednik Republike tu ovlast ima i držim da je, ako je ikad postojala situacija da ju iskoristi, ovo ta situacija. Imate li neke naznake da bi to mogao učiniti? Nisam glasnogovornik predsjednika Republike, niti namjeravam prenositi razgovore s njim. Ako on to odluči, ne sumnjam da će on to znati jasno i vrlo slikovito i reći.